ni autocenzuri, koja je sada vrlo pouzdan način da se dugotrajno novinarski preživi. Jer okupili smo se ovdje i da bismo sami sebe ohrabrili za ovaj vrlo važan i častan novinarski posao kojeg radimo. Kada jedan novinar ne bude jedinica opće nesigurnosti, kada ne bude braka izračuna države i mafije i kada ovo više ne bude mala zemlja za velike batine, i novinarstvo će biti slobodnije i društveno odgovornije. I radio sam u industrogradnji. Idu sad otkad od Matića. Idu, bježite, sad ja sam u zadnjih 4 godine. Sad tuku biciklista, zašto? Izdržit će. Dobro, znaš šta, treba se prosvjedovati, uvijek je dobro prosvjedovati. Šta on je? Kolege, ja bih vas molio, svaka čast gospodinu predsjedniku i građaninu Stjepanu Mesiću, ali imamo još nešto za obaviti. Delegacija novinarskog društva će Zdenko, Sanja i Elizabeta Gojan poći na Kamenita vrata i zapaliti svijeću malome nesretnome Luki Ricu koji je poginuo vrlo sigurno u Zagrebu, kako to kažu neki. A što se Rončevića tiče, naša jedina je poruka: Hrvatska nije Kina, a Zagreb nije Peking. Pronađite štakore o kojima smo pričali u 6. mjesecu. Hvala vam. Niste za prilo. Ali obično, odmah fonetično. Ja i dalje odgovorno tvrdim, jer ono Zarpata koji već 3 godine će se jedne kune i povidu štetu. O, pardon. Samo mi nismo ko vi u metropoli, za vas se čuje, za nas se ne čuje, nas samo strpaju u bajbuk ili nas ucenjuju i mi moramo šutiti, uglavnom. I da pojedini političari daju podršku našem skupu, jedino nismo očekivali i ne želimo da se ovaj prosvjed na bilo koji način veže sa politikom i sa bilo kojim političarom. Hvala vam lijepo.